kamp odmorište Zlatni lug udaljeno je 5 km od Požege, a smješteno je pored seoskog gospodarstva i poznate turističke destinacije obitelji Pandžić. Odmorište je uz prigodan program i brojne goste otvoreno 25. travnja 2018. godine. Prema riječima Lea Pandžića, voditelja Zlatnog luga, riječ je o projektu koji nije rađen na pamet, nego je u pitanju pomno istraživanje koliko ljudi dolazi kampirati u Hrvatsku. Balkanskom rutom na kojoj smo mi prolazi jako, jako puno kampera i to je čak nevjerojatna brojka. Tako da je na taj način je i ova inicijativa gdje je izgrađen ovaj kamp i kažem, mi smo maksimalno truda dali do sada u cijelu priču Zlatnog luga, restorana, soba, imanja, tako da smo, evo nam još jedan plus, još jedna ponuda više gdje ćemo privući goste domaće i strane. Vlasnik Zlatnog luga, Tomas Heinz Pandžić, prisjetio se samih početaka ove ugostiteljske priče koja je počela sa svega 5 hektara. Da bi imali nekakvu zanimaciju, da bi, što kažem, mogli se malo odmoriti, međutim onda je krenulo to drugim tijekom i preraslo jednu ozbiljnu priču, jedan projekat Zlatnog luga koji se proteže već dugo. Mislim da je on sad već i poznat na široko. Mislim da priča, kad pogledaš kako ljudi reagiraju na to sve skupa, mislim da priča itekako ima smisla razvoja turizma u Slavoniji i Baranji. Gosti ovog kamp odmorišta imaju osigurane sve uvjete za kvalitetan odmor u prekrasnoj prirodi. Pranje suđa, recepcija, prostorija za pražnjenje, znači fekalije iz kampera, dio znači gdje mogu napuniti znači vodu, isprazniti, sve što je potrebno jednom kamperu da može doći znači ovdje to sve odraditi, bežični internet, video nadzor, znači ulazak sa karticom na rampu, sve prostorije otvaraju kartice, tako da je ono maksimalna i sigurnost i komocija. Predstavnik Hrvatske turističke zajednice ističe da spomenuta institucija ulaže velike napore u promociju kamp turizma koji je bitan dio kompletne turističke priče, a u kamp odmorištu Zlatni lug, prema njegovim riječima, zadovoljeni su svi najsuvremeniji standardi. Mislim da lijepo izgleda i pogotovo sa ovom pričom dodatnih sadržaja, tu je ruralna kuća, tu je u planu i malo jezero, znači dodatna ponuda kako privuče sve te turiste, ja često znam reći koji putuju prema moru, prema velikim kamp odredištima, tako da ovo bude jedna oaza za odmorice i da vide malo kontinent. Čast mi je, evo, i čestitam obitelji Pandžić i Tomasu što nastavlja jedan projekat koji je, kao što sam spomenuo, nekoliko godina prije pokrenuo, a želio bi da ovakvih projekata i on, ali i drugi gospodarstvenici nastave i odgovorimo na ono pitanje da li se može živjeti ovdje u Slavoniji. Može se živjeti, može se dobro živjeti, treba ideje koristiti, promišljati afirmativno i uhvatiti se ponekad izazov. Ovo je izazov i ja znam da će ovaj uspjeh biti zagarantiran je da će ova destinacija, ovaj prostor biti pokazan i Hrvatskoj, Europi i da u Slavoniji se može baviti turizmom. Pod sloganom Najljepša hrvatska tajna u Minhenu je 18. i 19. travnja održana dvodnevna manifestacija koja je za cilj imala promociju turističke ponude slavonskih destinacija. Gradonačelnik Požege Darko Puljašić bio je na spomenutom događaju upravo u društvu obitelji Pandžić. Gdje smo ispričali požešku slavonsku priču. Nismo predstavljali samo Požegu, već cijelu Slavoniju i Baranju. I ono što smo pozvali Nijemce je da dođu na 50.000 kvadratnih kilometara, gdje nas živi negdje 700.000. Imamo puno ovakvih ljudi koji su spremni uložiti jer mi vjerujemo u sebe. Vjerujemo da niko osim nas, i nadam se sad konačno i Vlada Republike Hrvatske je prepoznala, nama treba samo malo pomoći. Imamo jedan prijedlog za Nijemce, Bavarce. Mijenjamo BMW za kulenove i rekli su da hoće. Na istom tom gostovanju dogovoreni su brojni angažmani vezani uz kamp odmorište i kompletan turistički kompleks Zlatni lug. Dobili smo jedan bračni par koji će doći sada 27.4. do 1.5. ostaju da proslave svoju godišnjicu braka. Nakon priče koju smo i mi ispričali i prikazali, to su nam prvi gosti, a da ne pričamo o kamp odmorištu gdje smo imali preko 20 upita. Znači od 250 ljudi koji su bili tamo, znači 10% je imalo interesa za kamp stop, kamp odmorište, kamp. No. Stoga će kamp odmorište po svemu sudeći biti bukirano cijele godine. Smješteno je pored seoskog gospodarstva Zlatni lug, pa gosti uz prekrasan pogled mogu uživati u brojnim sportskim i rekreativnim mogućnostima.